Izgovor Stiven se, ako mogu tako da kažem, veoma je dobar, mnogo bolji od mog. Drago mi je što to čujem, gospodine. Nedavno sam krenuo na dopisni kurs francuskog jezika. Stvarno, ti si sjajan momak, Stevense. Stevens se nadmoćno osmehnuo i izašao iz sobe. Jimmy je ostao da leži pokušavajući da se priseti imena svih mladih i ljubkih dama koje su baš Kome il Faut, a koje bi mogle da mu dođu u posjetu. Stevens je ponovo ušao, noseći vruć čaj, i dok ga je pio, Jimmy je osjetio kako ga opuzima prijatan osjećaj radoznalosti. Nadam se da si joj ponudio novine i tako to, Stevense, rekao je. Dao sam joj morning post i panč, gospodine. Zvono na vratima izvuklo ga je iz sobe. Vratio se posle nekoliko minuta. Još jedna mlada dama, gospodine. Šta? Jimmy se uhvatio za glavu. Još jedna mlada dama. Odbija da kaže svoje ime, gospodine, ali kaže da je u pitanju važan posao. Jimmy je buljio u njega. To je djevolski čudno, se. Djevolski čudno. Reci mi, ukoliko sati sam se sinoć vratio kući? Nešto pre pet sati, gospodine. I da li sam bio ovaj... Kakav sam bio? Tek pomalo veseo, gospodine. Samo to. Pevali ste Vladaj Britanio. Kakva čudna stvar, reče Jimmy. Vladaj Britanio. Ne mogu sebe da zamislim treznog kako pevam Vlada i Britanijo. Nekakav latentni patriotizam mora da je isronio pod uticajem ovaj nekoliko čašica više. Sećam se da sam slavio u salati i senfu. To mesto uopšte nije naivno kao što mu ime zvuči Stevense. Zastao je. Pitao sam se, da gospodine? pitao sam se da nisam slučajno pod uticajem već pomenutog stimulansa da oglaso novine u kome tražim guvernantu ili tako nešto. Stevens se nakašljao. Dve devojke se pojavljuju. To je baš nastrano. U buduće ću zazirati od salate i senfa. To je dobra reč, Stevense. Zazirati. Naleteo sam pre neki dan u ukrštanici na tu reč i odmah mi se svidela. Dok je govorio, Jimmy se užurbano oblačio. Po isteku 10. minuta bio je spreman da se suoči sa svojim nepoznatim gošćama. Kada je otvorio vrata svoje dnevne sobe, prva osoba koju je ugledao bila je tamnokosa, vitka devojka, njemu totalno nepoznata. Stajala je pored kamina, naslonjena na njegov okvir. Onda je njegov pogled skrenuo na kožnu fotelju i srce mu je poskočilo. Lorraine. Ona je prva ustala i pomalo nervozno progovorila. Sigurno si veoma iznenađen što me vidiš, ali morala sam da dođem. Odmah ću ti objasniti. Ovo je Lady Eileen Brent. Krpica, tako me obično zovu. Verovatno ste čuli za mene od Bila Everslija. O, pa naravno da jesam, reče Jimmy pokušavajući da shvati šta se dešava. Sedite, molim vas, i hajde da popijemo koktel ili tako nešto. Obe devojke su odbile. U stvari, nastavio je Jimmy, ja tek što sam ustao iz kreveta. To je i Bill rekao. Primetila je krpica. Rekla sam mu da ću doći da vas posjetim, a on mi je rekao da sigurno još niste ustali. Pa, sada sam ustao. Ohrabruju će reče Jimmy. U vezi sa džerijem je, reče Lorine. A sada i u vezi s aeronijem. Šta misliš pod tim, a sada je u vezi s aeronijem? Ubijen je juče. Šta povikao je Jimmy. Krpica i brzo ispričala svoju priču. Jim je slušao kao ošamućen. Roni, ubijen. mrmljao je. O čemu se dođevala ovde radi? Seo je na ivicu fotelje razmišljajući nekoliko minuta, a onda rekao tihim ujednačenim glasom. Postoji nešto što mislim da bi trebalo da vam kažem. Da, ohrabrujuće reče Krpica. To je bilo onog dana kada je umro Jerry Wade. Dok smo išli da vama saopštimo vesti, klimno je glavom Lorraine, Roni mi je u automobilu rekao nešto. Odnosno, počeo je nešto da mi priča. Postojalo je nešto što je želeo da mi kaže. I počeo je da priča o tome, ali onda je rekao da je vezan obećanjem i da ne može da nastavi. Vezan obećanjem. Zamišljeno reče Lorraine. Tako je rekao. Prirodno, ja posle toga nisam vršio pritisak na njega. Ali to je bilo čudno, prokleto čudno, sve to. Imao sam utisak da sumnja na... pa na ubistvo. Mislio sam da će to da kaže doktoru, ali nije, čak nije ni nagovestio. Zato sam pomislio da sam pogrešio. A posle, sa svim onim dokazima i tako time, pa izgledalo je da su tu čista posla. Mislio sam da su moje sumnje najobičnije besmislica. Ali — Mislite da je Roni i dalje sumnjao? — pitala je Krpica. Johnny je klimnuo glavom. — To sada mislim. — Čekajte, niko od nas ga od tada nije video. Verujem da je krenuo u igru na svoju ruku. Pokušavao je da pronađe istinu o Jerryjevoj smrti i šta više, verujem da je zaista i pronašao. Zato su ga ti prokletnici i ubili a onda je pokušao da mi nešto poruči, ali je uspeo samo da kaže te dve reči. Sedam brojčanika, reče Krpica, blago zadrhtavši. Sedam brojčanika, ozbiljno reče Jimmy. U svakom slučaju, od toga možemo da krenemo. Krpica se okrenula Lorejni. Upravo si htjela da mi ispričaš, o da, Prvo, o pismu. Okrenula se ka Jimmyu. Jeremy je ostavio pismo. Lady Eileen. Krpica. Krpica ga je pronašla. U nekoliko reči je objasnila šta se dešavalo. Jimmy je slušao, vidno zainteresovan. Ovo je prvi put da je čuo za to pismo. Lorraine ga je izvadila iz svoje tašne i dodala mu ga. Pročitao ga je i pogledao preko pisma. U nju. Ovdje bi mogla da nam pomogneš. Šta je to Jerry tražio od tebe da zaboraviš? Lorainine obrove su se od spunjenosti blago namrštile. Sada mi je teško da se setim tačno o čemu se radilo. Greškom sam otvorila jedno Jerryevo pismo. Bilo je napisano na nekom jeftinom papiru, sećam se, i vrlo nepismeno napisano. Na zaglavlju se nalazila adresa iz sedam projčanika. Shvatila sam da nije za mene, pa sam ga vratila u kovertu, a da ga nisam ni pročitala. Sigurno? Veoma nežno upita Jimmy. Lorraine se po prvi put nasmejala. Znam na šta misliš i priznajem da žene jesu radoznale, ali vidiš, ovo čak nije ni izgledalo interesantno. To je bio nekakav spisak imena i datuma. Imena i datumi, zamišljeno reče Jimmy. Jerryu to čini se nije smetalo, nastavila je Lorraine, smejao se. Pitao me je da li sam ikada čula za mafiju, a onda je rekao da bi bilo jako čudno ako bi organizacija kao što je mafija započela sa svojim poslovima u engleskoj ali da takva vrsta organizacije ne bi uhvatila korena među englezima. Naši kriminalci, rekao je, nemaju razvijenu maštu. Jimmy je skupio usne u zvižduk. Počinjem da shvatam, rekao je. Sedam brojčanika je sigurno glavni štab neke tajne organizacije, kao što je to rekao u pismu tebi. Mislio je da je to samo šala, ali očigledno da nije bila. Tako i kaže. A postoji još jedna stvar. Njegova briga da zaboraviš na sve što ti je rekao. Za to može postojati samo jedan razlog. Ako bi ta organizacija posumnjala da ti znaš nešto o njenim aktivnostima, ti bi također bila u opasnosti, Gerald je shvatio opasnost i bio je strašno zabrinut za tebe. Napravio je pauzu, a onda tiho nastavio. Čini mi se da ćemo svi mi biti u opasnosti ako nastavimo sa ovim. "Ako?" ogorčeno je uskliknula Krpica. "Govorim o vama dvema. Ja sam drugo. Ja sam bio prijatelj našeg jadnog Ronija." Pogledao je u krpicu. Uradili ste ono što je bilo do vas. Preneli ste mi poruku koju mi je poslao. Ne, za ime Boga, držite se dalje od svega ovoga. I vi i Lorraine. Krpica je upitno pogledala u drugu devojku. Ona je u sebi već donela odluku, ali ništa nije rekla. Nije želala da gurne Lorraine u Wade u opasan poduhvat. Ali Lorejnino malo lice je istog časa blesnulo ogorčenjem. Kako to možeš da kažeš? Zar misliš da bih i jednog trenutka mogla da budem zadovoljna time da se držim po strani, kada su ubili Džerija, mog dragog Džerija, najboljeg i najdražeg brata koga bi i jedna devojka mogla da ima, jedina osoba koju sam imala na čitavom svetu? Jimmy je, osjećajući se neprijatno, pročistio grlo. Loren je, pomislio je, bila divna. Jednostavno divna. Vidi, sa nelagodom je rekao, nemoj tako da pričaš. O tome kako si sada sama na svetu i slično. Imaš puno prijatelja koji bi bili srećni da urade sve za tebe. Shvataš šta hoću da kažem. Bilo je sasvim moguće da je Lorraine shvatala, jer je odjednom pocrvenela i da bi sakrila svoju zbunjenost, počela je nervozno da priča. To je onda rešeno, rekla je. Hoću da pomognem. Nikome ne može sprečiti. To važi i za mene, naravno, reče Krpica. Obe su pogledale u Jimija. Da, polako je rekao. Da, upravo tako. Upitno su ga pogledale. Samo sam se pitao, reče Jimmy, kako ćemo da počnemo? Strana 64. Glava 9. Planovi Jimmyjeve reči su prebacile diskusiju na mnogo praktičniju oblast. Kada se sve uzme u obzir, rekao je, nemamo mnogo toga od čega bi krenuli. U stvari, samo reči sedam brojčanika. Iskreno, ja čak i ne znam tačno gde se sedam brojčanika nalazi. Ali sve jedno, mi i onako ne možemo da pročešljamo čitavu oblast. Kuću po kuću. Mogli bismo, reče Krpica. Pa, možda bismo eventualno i mogli, iako nisam baš siguran. Pretpostavljam da je to prilično naseljena oblast, ali mislim da nije mnogo prefinjena. Ta reč ga je podsjetila na devojku sa nadimkom čarapica, i on se osmehnuo. Zatim, naravno, tu je i onaj kraj u kome je Ron i ubijen. Mogli bismo tamo da pronjuškamo. Ali policija verovatno radi sve što može i to mnogo bolje nego što bismo mi uradili. Ono što mi se dopada kod tebe, sarkastično reče Krpica, jeste tvoje veselo i optimistično raspoloženje. Ne obraćaj pažnju na nju, Jimmy, meko reče Lorraine. Nastavi. Ne budi tako nestrpljiva, reče Jimmy Krpici. Svi najveći detektivi ovako prilaze slučaju, eliminacijom nepotrebnih i neisplativih istraga. Sada dolazim do treće mogućnosti. Geraldove smrti. Sada, kada znamo da je to bilo ubijstvo, uzgred, obeverujete u to, zar ne? Da, reče Lorraine. Da, reče Krpica. Odlično. I ja vjerujem. Pa čini mi se da ipak imamo neke šanse. Na kraju, ako Jerry nije sam uzeo chloral, neko je onda mogao da uđe u njegovu sobu i da ga tamo stavi rastvorenog u čaši vode, tako da bi kada se probudi Jerry mogao da ga popije. I naravno, taj neko je ostavio praznu kutiju ili bočicu, šta već. Slažete li se sa time? Da. Polako reče krpica, ali čekaj, a taj neko je morao da bude u kući u to vrijeme. To nije mogao biti neko s polja. Ne, ovaj put se spremnije složila krpica. Vrlo dobro, a sada to značajno sužava mogućnosti. Za početak pretpostavljam da je većina posluge već dugo u porodici. Mislim, oni su vaši. Da, reče krpica. Praktično čitava posluga ostaje kada mi izdamo kuću. Svi oni glavni su još uvijek tu. Naravno ima nekih promjena među privremenom poslugom. Upravo tako, a na to i ciljem. Ti, obratio se Krpici, moraš to da ispitaš. Saznaj ko je novo angažovan od posluge. Šta je sa poslužiteljima na primjer? Jedan od poslužitelja je nov, John tako se zove pa raspitaj se o Johnu, kao i o ostalima koji su nedavno došli. Pretpostavljam, polako reče Krpica, da je to morao biti neko od posluge. Nije mogao biti niko od kostiju. Ne vidim kako je to moguće. Ko je tačno bio tamo? Pa bile su one tri devojke, Nancy i Helen i Čarapica. Čarapica Deventri, poznajem je. Možda se tako preziva. Devojka koja uvek govori za stvari da su prefinjene. Da, to je čarapica. Prefinjeno je jedna od njenih reči. Tu je zatim bio Jerry Wade, i ja, i Bill Eversley, i Ronnie. I naravno Sir Oswald, i Lady Kut. O, i Pongo. Ko je Pongo? Momak po imenu Bateman, sekretar starog kuta. Ozbiljan dasa, ali veoma savestan. Išao sam sa njim u školu. Tu nema ničeg veoma sumnjivog, primetila je Lorraine. Ne, nema, reče Krpica. Kao što si rekao, morat ćemo da potražimo među poslugom. Uzgred, ti ne misliš da taj časovnik koji je bio bačen kroz prozor ima bilo šta sa time? Časovnik bačen kroz prozor, reče Jimmy, zureći u nju. To je bio prvi put da je čuo za tako nešto. Ne vidim kakve bi veze on morao da ima sa čitavom stvari, reče krpica, ali je to ipak čudno. Na prvi pogled nema nikakvog smisla. Sećam se, polako reče Jimmy, ušao sam unutra da vidim jadnog Jerrya, a tamo su na okviru kamina bili poređeni satovi. Sećam se da sam primetio da ih je bilo samo sedam, a ne osam. Odjednom se streso i objasnio, izvinjavajući se. Izvinite, ali naježim se na sam pomen tih satova. Ponekad ih sanjam. Ne bih voleo da u mraku uđem u tu sobu i vidim ih onako poređene. Ako je mrak, ne bi ni mogao da ih vidiš, reče krpica praktično. Ne, sam ako nemaju svetleće kazaljke. O, odjednom joj je zastao dah i rumenilo je oblilo njene obraze. Zar ne shvatate? Sedam brojčanika. Drugo dvoje je sumnjičavo pogledalo, ali ona je nastavila, još vatrenije. Mora da je tako, nemoguće da je slučajnost. Nastupila je tišina. Možda si u pravu, napokon reče Jimmy Tessiger. To je, to je prokleto čudno. Krpica je, vidno zainteresovana, počela da ga ispituje. Ko je kupio satove? Svi mi. Ko se toga setio? Svi mi. Gluposti, neko mora da ih se setio prvi. Nije se tako dogodilo. Raspravljali smo o tome šta bismo mogli da uradimo kako bi probudili Jerrya, i Pongo je rekao budilnik. A onda je neko rekao da jedan budilnik ne bi bio dovoljen. Našto je neko drugi rekao, mislim da je to bio Bill Eversley, zašto ne bismo uzeli njih tuce? I svi smo rekli sjajan štos i odjurili da ih kupimo. Uzeli smo za svakog pojedan i još jedan za Ponga i jedan za Lady Kut. Iz čiste velikodušnosti. Nikakvog predumišlja je tu nije bilo. Jednostavno se desilo. Krpica je bila učutkana, ali ne i uverena. Jimmy je metodično nastavio da sumira stvari. Mislim da možemo biti sigurni u vezi sa sljedećim činjenicama. Postoji izvesna organizacija koja podsjeća na mafiju i koja ovdje obavlja svoju delatnost. Jerry Wade je saznao za to. U početku je tretirao kao šalu, absurd da tako kažemo. Nije verovao u postojanje bilo kakve prave opasnosti, ali docnije se nešto desilo što ga je uverilo i na kraju koštalo glave. Ja mislim da je on sigurno nešto rekao Roniju deverou o tome. U svakom slučaju, kada je sklonjen sa puta, Ron je posumnjao, a mora da je znao dovoljno, čim je i on završio na isti način. Nažalost, mi ćemo morati da krenemo od nule nemamo informacije koje su njih dvojica imali. Možda je to i prednost, hladno reče Lorraine. Onda oni neće posumnjati, pa tako i neće pokušati da nas uklone. Voleo bih da mogu da budem siguran u to, zabrinutim glasom reče Jimmy. Znaš, Lorraine, i sam Jerry je pokušao da ti drži podalje od svega toga. Zar ne misliš da bi mogla ne, ne bih mogla, reče Nema Nemoj ponovo da se raspravljamo u vezi sa tim. To je samo gubljenje vremena. Na pomen reči vreme, Jimmy je podigao pogled do časovnika i ispustio uzvik za prepašćenja. Ustao je i otvorio vrata. Stevense? Da, gospodine. Šta je sa ručkom, Stevense? Da li može nešto da se spremi? predvideo sam da ćete zahtevati ručak gospodine. Gđa Stevens je sve pripremila. To je divan čovek, reče Jimmy kada se vratio, ispustivši uzdah olakšanja. Mozak, znate, čist mozak. Pohađa časove korespondencije. Ponekad se pitam da li bi to i za mene bilo dobro. Ne budi blesav, reče Lorraine. Stevens je otvorio vrata i nastavio da unosi obilan obrok. Nakon omleta sledile su prepelice i savršeno lagan i vazdušast sufle. Zašto su muškarci tako srećni kao neženje? Reče Lorraine tragičnim glasom. Zašto se o njima mnogo bolje brinu drugi ljudi nego mi? O, to je glupost i ti to znaš, reče Jimmy. Mislim, ne brinu, kako i da budu zbrinuti. Često razmišljam, počeo je da muca i zaustavio se. Lorraine je ponovo pocrvenela. Odjednom je krpica kriknula i ovo dvoje je iznenađeno pogledalo. Idiot, reče krpica, imbecil. Mislim, ja. Znala sam da sam nešto zaboravila. Šta? Znaš bakalara, mislim, Đorđa Lomaksa. Čuo sam dosta o njemu, reče Jimmy. Znaš, od bila ironija. Pa bakalar priređuje nekakvu zabavu sljedeće nedelje i dobio je preteće pismo iz sedam brojčanika. Šta? Uzbuđeno je uskliknuo Jimmy, naginjući se napred. Nije moguće. Da, jeste, ispričao je ocu o tome. Sada šta mislite da to znači? Jimmy se zavalio natrag u svoju fotelju. Brzo i pažljivo je razmišljao. Napokon je progovorio. Govor mu je bio kratak i precizan. Nešto će se dogoditi na toj zabavi, rekao je. To i ja mislim, reče Krpica. Sve se uklapa, reče Jimmy gotovo sanjalački. Okrenuo se kao Rain. Koliko si imala godina u vreme rata? Neočekivano je upitao. Devet, ne, osam. A Jerry je, pretpostavljam, imao dvadesetak. Većina dvadesetogodišnjaka se borila u ratu. Jerry nije. Ne, reče Lorraine nakon kratkog razmišljanja. Ne, Jerry nije bio vojnik. Ne znam zašto. Ja mogu da ti kažem zašto, reče Jimmy ili makar mogu da pretpostavim. Bio je van Engleske od 1915. do 1918. Potrudio sam se da to saznam, a niko izgleda ne zna gdje je tačno bio. Ja mislim da je bio u Nemačkoj. Boja se popela u Lorejnine obraze. Sa divljenjem je pogledala u Džimija. To si pametno rekao, Govorio je nemački dobro, zar ne? O da, kao maternji jezik. Siguran sam da sam u pravu. Slušajte vas dve. Jerry Wade je radio u foreign office-u. Predstavljao se kao jedan od onih dražesnih idiota. Izvinite na izrazu, ali znate na šta mislim. Kao Bill Eversley ili Ronnie DeVero. Čisto razmetanje i gluma. Ali u stvarnosti on je bio nešto sasvim drugo. Mislim da je Jerry Wade bio ono pravo. Naša tajna služba se smatra najboljom na svetu. Mislim da je Jerry Wade bio na visokom položaju u toj službi. A to onda sve objašnjava. Sećam se kako sam, onako uzgred, one posljednje večeri u dimnjacima primetio da Jerry nipošto ne bi mogao da bude onakav glupan kakvim se predstavljao. A ako si u pravu, reče Krpica, praktična kao i uvek. Onda su stvari krupnije nego što smo mislili. Taj posao sa sedam brojčanika nije puki i kriminal. To je međunarodna stvar. Jedno je sigurno, neko će morati da bude prisutan na toj zabavi kod Lomaksa. Krpica je napravila blagu grimasu. Dobro poznajem Đorđa, ali on me ne voli nikad mu ne bi palo na pamet da me pozove na bilo kakvo ozbiljnije okupljanje. Ipak, mogla bih, za trenutak je ostala izgubljena u mislima. Misliš da bih ja mogao da sredim to preko bila? Pitao je Jimmy. On će kao bakalarova desna ruka sigurno biti tamo. On bi mogao da smisli način kako da me ovako ili onako ubaci tamo. Ne vidim zašto ne bi reče Krpica. Morat ćeš da pripremiš Bila i naučiš ga šta da kaže. On je nesposoban da razmišlja svojom glavom. Šta predlažeš? Skromno je pitao Jimmy. O, to je lako. Neka te Bil predstavi kao mladog bogataša koji se zanima za politiku i zainteresovan je da uđe u parlament. George će odmah da se upeca. Znaš i sam da sve te partije traže mlade bogataše za svoje redove. Što bogatiji, Bil kaže da si, lakše će sve da se uredi. Ne smeta mi sem ako me ne predstave kao Rothschilda, reče Jimmy. Onda mislim da smo se dogovorili. Ja ću sutra uveče da večeram sa Bilom i saznaću listu zvanica. To će nam biti od koristi. Žao mi je što ti nećeš da budeš tamo, reče Jimmy, ali u celini mislim da je tako bolje. Nisam sigurna da neću biti tamo, reče Krpica. Bakalar beži od mene kao od otrova, ali postoje i drugi načini. Utonula je u misli. A šta je sa mnom? Pitala je Lorraine tihim, slabim glasom. Ti u ovom delu nećeš učestvovati. Odmah reče Jimmy. «Shvataš? Napokon nama je potreban neko s polja da ovaj...» «Da šta?» reče Lorraine. Jimmy je odlučio da pokuša sa drugačijom taktikom. Apelovao je na krpicu. «Vidi», rekao je, «Lorraine se mora držati podalje od ovoga, zar ne?» I ja mislim da je tako. Neki drugi put. Ljubazno reče Jimmy. A što ako ne bude neki drugi put? Reče Lorraine. Oh, verovatno će biti. Nema sumnje u to. Shvatam. Ja samo treba da odem kući i čekam. Tako je, reče Jimmy uz vidno olakšanje. I mislio sam da ćeš razumeti. Vidiš, objasnila je Krpica, ako sve troje pokušamo da se ubacimo tamo, to će izgledati sumnjivo. A za tebe će biti posebno teško. To shvataš, zar ne? Oh, da, reče Lorraine. Onda je dogovoreno. Ti nećeš raditi ništa, reče Jimmy. Ja neću raditi ništa, poslušno reče Lorraine. Krpica ju je pogledala sa iznenadnom sumnjom. Krotkost koju je Lorejnino držanje poprimilo izgledala je svakako samo neprirodno. Loren joj je uzvratila pogled. Oči su joj bile plave i nevine. Susrele su se sa krpičinim pogledom, a da im čak ni trepavice nisu zadrhtale. Krpica je tek delimično bila zadovoljna. Lorejnino pitomost je smatrala vrlo sumnjivom. Strana 72. Glava 10. Krpica posećuje Scotland Yard. Može se slobodno reći da je tokom razgovora ovo troje mladih svako od njih držao nešto u rezervi. Tačno je da kažu da niko ne voli da pokazuje svoje karte. Moglo bi se postaviti pitanje, na primjer, da li je Lorraine Wade bila savršeno iskrena kada je navodila motive koji su je naveli da poseti Jimmyja Tessigera. Isto tako, i sam Jimmy Tessiger je imao mnoštvo raznoraznih ideja i planova u vezi sa predstojećom zabavom kod Georgea Lomaksa, a koju nije imao nameru da otkrije krpici, na primjer a sama krpica je imala potpuno razrađen plan sa čijim ostvarenjem je odmah odlučila da počne, a o čemu nije rekla ni reč. Čim je izašla iz stana Jimmya Tessidžera, odvezla se do Scotland Yarda, gdje je tražila da vidi načelnika Betla. Načelnik Betl je bio prilično krupan muškarac, radio je gotovo isključivo na slučajevima koji su bili delikatne političke prirode. Jednom takvom prilikom je bio i u dimnjacima pre četiri godine i Krpica je računala da će se toga setiti. Nakon kraće zadrške su je proveli kroz nekoliko hodnika do sobe načelnika Betla. Betl je bio stameni muškarac, bez izražajnog lica, Izgledao je prilično neinteligentno i više nalik nekom policijskom funkcioneru nego detektivu. Kada je ušla, on je stajao kraj prozora zureći bezizražajno u neke vrapce. Dobar dan, Lady Eileen, rekao je. Hoćete li sesti? Hvala, reče Krpica. Plašila sam se da mi se nećete setiti. Uvek pamtim ljude, reče betlu. dodao je. To je deo mog posla. O, reče Krpica, prilično obeshrabrena. Šta bih mogao da učinim za vas? Pitao je načelnik. Krpica je odmah prešla na stvar. Stalno slušam da vi iz Scotland Yarda imate spisak svih tajnih udruženja i sličnih stvari koje su osnovane u Londonu. Trudimo se da držimo korak sa njima. Oprezno reče načelnik Battle. Pretpostavljam da većina tih udruženja nije zaista opasna. Ovdje imamo jedno pravilo, reče Betl. Što više pričaju, to će manje da urade. Bili biste iznenađeni kada biste vidjeli koliko je to tačno. I čula sam da ih često puštate da nastave sa svojim radom. Betl je klimno glavom. Tako je. Zašto se ljudi ne bi nazvali braćom slobode i sastajali se dva put nedeljno u podrumu i pričali o rekama krvi. Ne smeta ni njima, ni nama. A ako dođe do neke nevolje, u bilo koje vreme, mi znamo koga da jurimo. Ali ponekad, pretpostavljam, polako reče Krpica, neko udruženje može biti opasnije nego što se misli. Vrlo verovatno, reče Betl. Znači moguće je, bila je uporna krpica. O, moguće je, priznao je načelnik. Nekoliko minuta je nastupila tišina. Onda je krpica tiho rekla. Načelniče Betl, da li bi mogli da mi date spisak tajnih udruženja koja imaju svoje glavne štabove u sedam brojčanika? Načelnik Betl se uvek diči o time da nikada nije viđen kako pokazuje emocije. Ali krpica je mogla da se zakune da su za trenutak njegovi kapci zatreptali i da je izgledao zaprepašćeno. Ali samo za trenutak. Poprimio je svoje uobičajeno okamenjeno držanje kada je rekao. Precizno govoreći, Lady Eileen, danas više ne postoji mesto zvano sedam brojčanika. Ne? Ne! Veći deo je srušen i ponovo sagrađen. Ranije je to bio sirotinski kvart, ali danas je veoma popularan i u njemu žive bogataši. Ni najmanje ne liči na romantično mesto gde bi se njuškalo za tajnim udruženjima. O, reče Krpica, prilično zbunjena. Ali bih svejedno hteo da znam šta vas je nateralo da razmišljate o tom kvartu, Lady Aileen. Da li baš moram da vam kažem? Pa to će nam uštedjeti vrijeme, zar ne? Znaćemo na čemu smo, da tako kažem. Krpica je za trenutak oklevala. Jedan muškarac je juče ubijen, polako je rekla. Mislila sam da sam ga ja pregazila. Gospodin Ronald Devero, naravno vi znate sve o tome. Zašto se ništa nije pojavilo u novinama? Da li zaista želite da to znate, Lady Eileen? Da, molim vas. Pa, mislili smo da bi bilo dobro dobiti neometanih 24 časa, shvatate? Sutra će se pojaviti u novinama. O, krpica ga je proučavala u nedoumici. Šta se krilo iza tog nepomičnog lica? Da li je držao ubistvo Ronija de Veroa običnim ili neobičnim ubistvom? Pomenuo je sedam brojčanika kada je umirao. Polako reče Krpica. Hvala vam, reče Betl, zapamtit ću to. Zapisao je nekoliko reči u notes koji je stajao ispred njega. Krpica je započela drugu temu. Gospodin Lomaks je, kako sam razumela, dolazio juče da vas vidi u vezi sa pretećim pismom koje je dobio. Jeste a ono je poslato iz sedam brojčanika. Imalo je sedam brojčanika u zaglavlju, verujem. Krpica se osjećala kao da bezuspešno lupao zatvorena vrata. Dozvolite mi da vas posavetujem, Lady Aileen. Znam šta ćete da kažete. Trebalo bi da odem kući i... Pa, da ne razmišljam više o tim stvarima. U stvari, najbolje da ih prepustim vama. Pa, reče načelnik Betlu, na kraju krajeva mi jesmo profesionalci. A ja sam samo amater? Da, ali zaboravljate jednu stvar. Ja možda nemam znanje ili veštinu, ali imam jednu prednost nad vama. Ja mogu da radim u tajnosti. Pomislila je da je načelnik izgledao malo zbunjeno, kao da su njene reči pogodile pravo u metu. Naravno, reče Krpica, ako ne želite da mi date spisak tajnih udruženja? O, ja to nisam rekao. Dobit ćete kompletan spisak. Otišao je do vrata, isturio glavu napolje i pozvao nekog, a onda se vratio u svoju stolicu. Krpica se bez ikakvog razloga osjetila zbunjenom. Lakoća sa kojom je odgovorio na njen zahtev, iskledala ju je sumnjivo. On je sada mirno gledao. Da li se sećate smrti gospodina Geralda Vejda? Odjednom je upitala. To je bilo u vašoj kući, zar ne? Uzeo je preveliku dozu sredstava za spavanje. Njegova sestra kaže da on nikada nije uzimao bilo kakvo sredstvo za spavanje. Ah, reče načelnik, bili biste iznenađeni šta sve mnoge sestre nikad ne saznaju. Krpica je ponovo osjetila zbunjenost. Sedala je u tišini dok jedan muškarac nije ušao sa otkucanim listom papira, koji je dodao načelniku. Evo vam. Poton je rekao kada mu je kolega izašao iz prostorije. Krvna braća svetog Sebastijana, lovci na vukove, drugovi mira, klub drugova, prijatelji ugnjetavanja, deca Moskve, nosioci crvenog standarda, haringe, drugovi palih i još pola tuceta. Dodao je je papir dok su mu oči primetno zaiskrile. Dali ste mi to, reče Krpica, zato što znate da mi ovo neće biti ni od kakve koristi. Da li želite da ostavim čitavu stvar na miru? To bih najviše voleo, reče betl Vidite, ako počnete da se muvate oko tih mesta, pa zadaćete nam mnogo muka. Mislite, pošto biste morali da pazite na mene? Zato što bismo morali da pazimo na vas, Lady Eileen. Krpica je ustala. Neodlučno je zastala. Do sada je načelnik betl imao posljednju reč. Onda se setila jednog incidenta i iskoristila ga za svoju posljednju molbu. Maločas sam rekla da amater može da uradi neke stvari koje profesionalac ne može vi mi niste potvrdili. To je stoga što ste pošten čovek, načelniče Betl. Znate da sam u pravu. Nastavite, brzo je rekao Betlu. U dimnjacima ste pustili da vam pomognem. Zar nećete da vam pomognem i sada? Izgledalo je da Betlu pretura neku ideju po glavi. Ohrabrena njegovim ćutanjem, krpica je nastavila. Vrlo dobro znate kakva sam načelniče Betl. Ja guram nos svugde. Ja sam mirođija u svakoj čorbi. Ne želim da vam budem na putu ili da radim stvari koje vi već radite i to mnogo bolje nego što bih ja mogla. Ali ako imate bilo kakvog posla za jednog amatera, pustite me da to uradim. Ponovo je nastupila tišina. A onda je načelnik Betl tiho progovorio. Veoma ste pošteno govorili, Lady Eileen ali samo ovo ću vam reći. Ono što vi predlažete je opasno. A kada kažem opasno, ja mislim opasno. Shvatila sam to, reče Krpica. Ja nisam budala. Ne, reče načelnik Betlu. Nisam upoznao devojku koja bi to manje bila. Ono što ću da uradim za vas, Lady Aileen, jeste sljedeće. Daću vam samo jedan mali trag, i to radim zato što nikada nisam mnogo polagao na moto bezbednost pre svega. Po mom mišljenju, svim ljudima koji provedu svoje živote trudeći se da ih ne pregazi autobus, bilo bi bolje da im se baš to i desi i da se lepo sklone sa puta. Oni nisu ni za što bolje. Ova nevrovatna izjava iz načelnikovih usta ostavila je krpicu gotovo bez daha kakav je to trag koji ste htjeli da mi date? Napokon je upitala. Vi poznajete gospodina Eversleja, zar ne? Da li znam bila? Po ali šta? Mislim da će gospodin Eversli moći da vam kaže sve što želite da znate o sedam brojčanika. Bil za to zna. Bil? To nisam rekao. Uopšte ne. Ali mislim, budući da ste vrlo pronicljiva mlada dama, da ćete od njega saznati sve što budete hteli. A sada, odlučno reče načelnik Betlu, više ništa neću reći. Strana 78. Glava 11. Večera sa Bilom. Krpica se puna očekivanja spremila da održi svoj sastanak sa Bilom sljedeće večeri. Bili je pozdravio pokazujući sve znake oduševljenja. Bili je stvarno dosta fin. Pomislila je Krpica u sebi. Baš kao veliki trapavi pas koji maše repom kada je srećen što te vidi. Veliki pas je kratkim stakatom kevtao komentare i informacije. Izgledaš sjajno Krpice. Ne mogu da ti opišem koliko mi je drago što te vidim. Naručio sam ostrige. Ti voliš ostrige, zar ne? I šta ima novo? Što si toliko dugo skitala po inostranstvu? Da li si se dobro zabavljala? Ne, užasno, reče Krpica. Savršeno grozno. Stari bolesni pukovnici koji gamižu po suncu i hiperaktivne, mudre usedelice koje upravljaju bibliotekama i crkvama. Ja glasam za englesku, reče Bill. Ne volim svu tu petljanciju sa strancima. Osim švajcarske. Švajcarska je u redu. Razmišljam da za Božić odem tamo. Zašto ne bi pošla sa mnom? Razmislit ću o tome, reče Krpica. Šta ima novo kod tebe, Bile? Bilo je to nesmotreno pitanje. Krpica ga je postavila iz čiste ljubaznosti i kao uvod u razgovor koji je zamislila. Međutim, to je bio uvod na koji je Bil samo čekao. Upravo o tome hoću da ti pričam, krpice. Ti si pametna i treba mi tvoj savjet. Znaš onaj mjuziklu Proklete tvoje oči? Da. Pa sada ću ti ispričati jednu od najvećih podlosti koje možeš da zamisliš. Moj Bože, pozorišna publika. Postoji jedna devojka. Jenki devojka. Naprosto božanstvena. Krpici je odmah splasnulo raspoloženje. Žalopojke u vezi sa bilovim prijateljicama uvek su bile beskonačno duge. Trajale su i trajale i niko nije mogao da ga zaustavi. Ta devojka zove se Babe St. Moore. Pitam se kako je dobila ime, sarkastično reče Krpica. Bili je bukvalno shvatio. Našla ga je u knjizi Ko je ko, Otvorila ga je i bez gledanja stavila prst na jedno ime. Dobar što, Sjelda? Njeno pravo ime je Goldschmidt ili Ambrajer. Nešto totalno neizgovorljivo. O, potpuno, složila se krpica. Pa, Babe St. Moore je jako bistra, a ima i mišiće. Ona je bila jedna od onih osam devojaka koje su napravile živi most. Bile, očajno je rekla krpica. Otišla sam da posjetim Jimmya Tessidžera juče ujutru. Dobri stari Jimmy, reče Bill. Pa, kao što sam ti već rekao, baby je prilično bistra. To u današnje vrijeme moraš da budeš. Ona može da se nosi sa svima iz cijelog pozorišnog sveta. Ako hoćeš da preživiš, budi arogantan, tako babe kaže. Ali podsjećam te, ona je sjajna. Tako glumi, Prosto je nevjerovatno kako ta devojka može da glumi. Nisu joj pružili šansu u prokletim tvojim očima, samo su ju ubacili u grupu nekih zgodnih statiskinja. Rekao sam joj zašto se ne okuša na pravoj pozornici. Znaš, gdja tankeri i slične stvari. Ali Babe se samo nasmijela. Da li si ti uopšte video Jimmy-a? Video sam ga jutros. Nego, gde sam ono stao? O da, još ti nisam ispričao glavnu stvar, a podsjećam te u pitanju je ljubomora, čista, otrovna ljubomora. Ta druga devojka nije podnosila Babe zbog njenog izgleda i to je znala, zato joj je prišla s leđa, krpica se prepustila neizbežnom i saslušala čitavu priču o nesrećnim okolnostima koje su dovele do kompletnog izbacivanja Babe St. More iz predstave Prokletih tvojih očiju. Za to je bilo potrebno puno vremena. Kada je bil napokon zastao da udahne vazduh i izazove sažaljenje, krpica je rekla. Potpuno si u pravu bile, to je prava sramota. Tamo sigurno ima puno ljubomore. Čitav pozorišni svet truli od nje. Sigurno je tako. Da li ti je Jimmy rekao nešto o odlasku u Ebi sljedećeg vikenda? Bil je prvi put obratio pažnju na ono što mu krpica priča. Napričao mi je gomilu koje štarija kojima je hteo da nafilujem bakalara, nešto o tome da hoće da zastupa interese konzervativaca. Ali, znaš, krpice, to je suviše rizično. Nafiluj ga, reče krpica. Ako ga George stvarno prozre, on neće kriviti tebe. I ti si bio na samaren, to je sve. To uopšte nije sve, reče Bill. Mislim, to je previše rizično za jimmy Preno što se okrene, već će da bude imenovan u nedođiji, pod zakletvom da će ljubiti dečicu i držati govore. Ti ne znaš kako je bakalar temeljan i užasavajuće energičan. Pa morat ćemo to da rizikujemo, reče Krpica. Jimmy je u stanju da vodi računa o sebi. Ti ne poznaješ bakalara ponovio je Bil. Ko dolazi na tu zabavu, Bile? Hoće li biti nešto posebno? Samo u daveži. Gdje kata pre svega. Čuvena vojna policija? Da, znaš je. Uvek blebeće do u nedogled o socijalnoj zaštiti i čistom mleku i spasite decu. Zamisli si rotog Džimija kako razgovara sa njom. Pusti Džimija, nastavi da mi pričaš. Zatim tu je i mađarica, kako je zovu, mlada mađarica, grofica od nečeg što se ne da izgovoriti, ali fina je. Progutao je pljuvačku kao da mu je zbog nečeg neprijetno i krpice je primetila kako on nervozno mrvi svoj hleb. Mlada i lepa, delikatno je upitala. O, veoma! Nisam znala da George obraća pažnju na žensku lepotu. Oj, ne obraća. Grofica rukovodi hranjenjem beba u Budimpešti. Ili tako nešto. Prirodno, one i kata žele da se sastanu. Ko još? Sir Stanley Digby, ministar avijacije? Da, i njegov sekretar, Terence O'Rourke. On je pravi dasa. Ili je to makar bio dok je aktivno letao. Zatim tu je i jedan krajnje otrovan nemački dasa po imenu Herr Eberhard. Ne znam ko je on, ali svi su se uzvrteli oko njega. Već mi je dva put naređeno da ga odvedem na ručak i mogu ti reći krpice da tu nema šale. On uopšte nije nalik onim ljudima iz ambasada, koji su svi stvarno fini. Ovaj tip srče supu i nožem jede grašak. I ne samo to, već ta prostačina uvek gritske nokte, bukvalno do krvi. Baš ružno. Zar ne? Verujem da je nekakav pronalazač ili tako nešto. Pa, to je sve. O da, Sir Oswald Kut. I Ledi Kut. Krpica je nekoliko minuta sedela, zadubljena u misli. Bilov spisak je davao puno materijala za razmišljanje, ali sada nije imala vremena da razmišlja o svakoj mogućnosti pojedinačno. Mora da pređe na sljedeću tačku. Bile, rekla je, šta je to sa sedam brojčanika? Bili je odjednom izgledao kao da mu je užasno neprijatno. Zatreptao je i izbegao njen pogled. Ne znam na šta misliš, rekao je. Gluposti, reče Krpica. Rečeno mi je da ti znaš sve o tome. O čemu? Ovo je bilo upadljivo izveštačeno. Krpica je promijenila taktiku. Ne shvatam zašto si toliko tajanstven u vezi sa tim. Poželila se. Nema tu nikakve tajne. Tamo danas niko ne odlazi. Bila je to samo trenutna ludost. Ovo je zvučalo zagonetno. Čovjek izgubi kontakt sa stvarima kada nije tu, tužnim glasom reče Krpica. O, nisi ništa propustila, reče Bil. Svi su tamo odlazili samo da bi rekli da su bili. Tamo je zaista bilo jako dosadno i, blagi Bože, riba i prženi krompir stvarno mogu dati izađu na nos. Gde su to svi išli? U klub sedam brojčanika, naravno reče Bil zureći u nju. Zar nisi za to pitala? Nisam ga znala pod tim imenom, reče Krpica. To je bio sirotinski kvart u blizini Tottenham Court Rouda. Sada je srušen i očišćen, ali sedam brojčanika drži do one stare atmosfere, pržena riba i krompiri. Totalna beda. Podsjeća malo na East End ali je bilo zgodno otići tamo posle neke predstave. Napomena. East End. Radnički, siromašni deo Londona. Kraj napomene. To je noćni klub, pretpostavljam, reče Krpica. Plesi tako to. Tako je. Užasno izmešana publika. Ništa ekskluzivno. Umetnici shvataš i svakojake čudne žene. Svašta pričaju, ali sve su to koje štarije ako mene pitaš. Dobro, reče Krpica. Otići ćemo večeras tamo. O, ne bih to trebalo da radim, reče bil. Izgledalo je kao da mu je opet neprijatno. Rekao sam ti da je izašao iz mode. Niko više ne ide tamo. Pa mi idemo. Ne bi trebalo da ti se ide tamo, Krpice. Stvarno ne bi. Odvešćeš me u sedam brojčanika, Bile, i nigde drugde a ja bih voljela da znam zašto nisi tako voljen da me vodiš tamo. Ja nisam voljen. Upadljivo, kakvu to mračnu tajnu čuvaš? Mračnu tajnu? Ne ponavljaj sve što ti kažem. To radiš samo da bi dobio na vremenu. Ne radim, s ogorčenjem reče Bil. Samo... Pa, znam da tu ima nečeg. Ti nikada ništa ne možeš da sakriješ. Nemam ništa da krijem. Samo... onda? To je duga priča. Vidiš, odveo sam tamo Babe St. mor jedne večeri. Oh, opet Babe St. More. Zašto da ne? Nisam znala da se tu radi o njoj. Reče Krpica prikrivajući zevanje. Kao što sam rekao, odveo sam Babe tamo. Njoj se prijao jastog. Imao sam jastoga pod miškom. Priča se nastavljala. Kada je jastog konačno bio rastrgnut u borbi između Bila i nekog stranca, krpica je ponovo obratila pažnju. — Shvatam, rekla je. — I nastala je svađa. — Da, ali to je bio moj jastog. Ja sam ga kupio i platio. Imao sam potpuno pravo. — Oh, imao si, imao, brzo reče krpica. — Ali sigurna sam da je sada sve zaboravljeno. A ja i onako ne marim za jastoge zato krenimo. Možda upadnemo u raciju, tamo postoji jedna soba na spratu, u kojoj igraju bakaru. Otac će doći platiti kauciju i to je sve. Hajdemo, Bile. Bili je i dalje izgledao krajnje neodlučan, ali krpica je nepopustljiva i ubrzo su taksijem hitali ka svom odredištu. To mesto, kada su stigli, bilo je uglavnom onakvo kakvim ga je ona i zamišljala. Bila je to visoka kuća u uskoj ulici, ulica Hanstenton 14. Zapamtila je broj. Muškarac, čije joj je lice bilo maglovito poznato, otvorio je vrata. Učinilo joj se da je neprimetno ustuknuo kada je videl, ali ipak je sa poštovanjem pozdravio Bila bio je to visok muškarac, svetle kose, prilično bolešljivog, anemičnog lica i pomalo zrikavog pogleda. Krpica se pitala gde ga je već videla. Bilo se povratilo raspoloženje i sada je uživao u ulozi domaćina. Plesali su u podrumu, koji je bio ispunjen gustim dimom do te mere da ste svakoga mogli da vidite samo kroz plavičastu izmaglicu. Miris pržene ribe bio je gotovo nepodnošljiv. Po zidovima su se nalazili grubi crteži kredom, od kojih su neki bili zaista talentovano urađeni. Društvo je bilo izuzetno mešovito. Bilo je tu stranaca, imućnih ivreja, nešto mladih bogataša i nekoliko dama pripadnica najstarijeg zanata na svetu. Uskoro je bil poveo krpicu uz stepenice. Tamo je muškarac bolešljivog lica stajao na straži, kao kobac držeći na oku sve one koji su bili pušteni u sobu za kockanje. Krpica se odjednom setila. Pa naravno, rekla je. Kako sam glupa, to je Alfred, koji je nekada bio drugi poslužitelj u dimnjacima. Kako si, Alfrede? Dobro, hvala na pitanju vaše gospodstvo. Kada si otišao iz dimnjaka, Alfrede? Puno pre nego što smo se mi vratili. Pre nekih mesec dana, gospoja. Dobio sam priliku za bolji posao i činilo se da bi bilo šteta ne prihvatiti je. Predpostavljam da te ovde dobro plaćaju, primetila je Krpica. Prilično dobro, gospoja. Krpica je ušla unutra. Njoj je izgledalo da se tek ovde može vidjeti pravi život kluba. Ulozi su bili visoki, to je odmah vidjela a ljudi okupljeni oko dva stola bili su od prave kockarske fele. Grabljivog pogleda, ispijeni, zaraženi kockarskom groznicom. Ona i Bill su ostali tamo nekih pola sata. Onda se Bill unervozio. Hajdemo odavde, krpice. Idemo negde na place. Krpica se složila. Ovde se više ništa novo nije moglo videti. Ponovo su sišli dole. Sljedećih pola sata su proveli u plesanju, jeli su ribu i prženi krompir, a onda je krpica izjavila da je spremna da krene kući. Ali još je rano, protestovao je Bil. Ne, nije, ne baš, a mene i onako sutra čeka dan pun obaveza. Šta ćeš da radiš? Zavisi, te janstveno reče krpica. Ali ovo mogu da ti kažem, Bile, neću da puštam korenje nikad nisi ni puštala, reče gospodin Eversley. Strana 86. Glava 12. Istraga u dimnjacima. Krpica temperament sigurno nije nasledila od svog oca, u čijem je ljubasnom karakteru prevladavala cr...